Plenkovića, jedan plaćan za Balkan, se uzatim nakon sa gospodinom Čovićom. Danas se razgovaralo dosta, dakle, oko izmjena izbornog zakonodavstva. Zadnji put smo na press konferenciji rekao da bi neki rok bio, dakle, kraj godine. Postoji sad, zapravo, nakon današnjih razgovora ili prije koji su se vodili, naravno, oko toga da se ti rokovi malo, možda, da se uđe u izbornu godinu, u smislu nekakvih dogovora. I za gospodina Plenkovića, dakle, kakav je kod svega ovoga što se događa u Bosni i Hercegovini, PIXSELL-u, postoji bojazan za danju konstelaciju. A situacija, ulazite li vi nakon današnjih razgovora, evo, za koncu ste posjeta kao veće aktivnosti iz tega? Kratko samo, ja sam to rekao, ova godina kao na izborna je prostor za dogovor partnera. Naravno, iduća godina je otvorena 3-4 mjeseca do raspisivanja potencijalnih izbora, a oko promjena u parlamentu, ono što bi se dogovorilo. Mi imamo pregovarački proces zakazan za 17., 18., 19., 20. prosinca, znači 4 dana gdje bi trebali u kontinuitetu razgovarati, da riješimo pitanje elektivnog predstavljanja i u domovima naroda i predsjedništvu. I ja držim da postoji realna mogućnost partnera da se oko toga dogovorimo. To je prevažno prije svega za odnose u Federaciji Bosne i Hercegovine, onda i na samu Bosnu i Hercegovinu. A naravno nije problem da u prvom, drugom mjesecu mi u parlamentu raspravljamo i sa svim drugim strankama, slično kako smo radili za grad Mostar. Dogovorili smo stvari, potpisali, onda smo išli u parlament. Koliko ćemo to brzo u parlamentu dogovoriti, opet i za nas. Da. Pa Mostar je jedan dobar primjer, jer se nakon 12 godina konačno su održali izbori u gradu Mostaru i danas imamo i gradonačelnika i gradsko vijeće i funkcionalan grad, što mislim da je jako dobro. Tako da s te strane mostarski primjer danas nije isto što je mostarski primjer prije izbora prošle godine, a to je bilo prije točno godinu dana. Što se tiče mog dojma, dakle, ja u Bosnu i Hercegovinu zaista uvijek dolazim kao prijatelj, kao susjed, kao neko ko se po defaultu zalaže i zagovara Bosnu i Hercegovinu, i to sva tri naroda i sve koji žive u Bosni i Hercegovini, jer smo i Hrvatska i Bosna i Hercegovina i povijesno, i politički, i ekonomski, i geografski, i kulturno, i prometno, energetski upućen jedni na drugi. Mi ćemo tu jedni uz druge zauzeti. I budući da su te činjenice jasne svakome ko to dobro pogleda, mi nemamo druge politike osim da budemo pozitivni, afirmativni, konstruktivni, da nastojimo slati poruke mira, poruke suradnje, poruke stabilnosti u Bosni i Hercegovini, poruke smanjivanja napetosti i poruke podrške prema europskom putu Bosne i Hercegovine. Ja doživljavam svoju ulogu, ulogu svih hrvatskih dužnosnika, upravo nakon kako trebam biti. Znate, kad se razgovara o Bosni i Hercegovini, naši europski partneri, oni gledaju u nas i čekaju što ćemo mi reći. Dakle, Hrvatsku se gleda kao nekoga ko na razini institucija Europske unije ima tu dodanu vrijednost, ima to dodatno znanje, ima neposredan uvid, ima praktički dnevni kontakt i mikro sliku zbivanja u Bosni i Hercegovini, da protumačimo onima koji to malo djeluju, gledaju iz daljega i ne tako često kao mi. I zato je naša uloga u pojedinim trenucima i uloga dodatnog pojašnjenja. I ja s te strane vjerujem da su razgovori koje smo danas vodili pridonijeli i smirivanju tenzija i jednom konstruktivnom pristupu. Ja sam ovdje došao danas kao predsjednik Vlade Republike Hrvatske, ali već za dva dana i kao neko ko sjedi na Europskom vijeću gdje će se raspravljati o svim aktualnim vanjsko-političkim temama, a ja ću sa zadovoljstvom izvijestiti moje kolege o mom posjetu i dojmu kakva je trenutna situacija u Bosni i Hercegovini i koliko mi svi na razini Europske unije moramo biti fokusirani na zbivanje ovdje i pomoći. U konačnici, mi smo jedina država članica koja graniči sa Bosnom i Hercegovinom. Nema drugog. Znači, što mi tamo kažemo, ljudi će uzeti u obzir i uzet će to vrlo pažljivo i znati će da to govorimo kao prijatelj. Dakle, mi smo došli ovdje s najboljim namjerama, kao inače, kao i uvijek, kao što ćemo doći sutra, i želimo da se riješi ta jedna anomalija, koju ja tako zovem, koja postoji tu od 2006. i muči Hrvate u Bosni i Hercegovini. To je svakome jasno. Dakle, još nisam naišao ni na koga u političkom spektru ko ne razumije taj problem. Kad bi se tu malo džentlmenski pristupilo i riješilo relativno jednostavnu stvar, odnosno samo vratilo na praksu kako je bila prije, ja mislim da mi imamo sve mogućnosti da Bosna i Hercegovina i na području federacija i na središnjoj razini vlasti dobro funkcionira, a da Hrvatska tu bude akter koji će zaista svom silinom podržavati Bosnu i Hercegovinu u svim aspektima.